Zovem se Josipa, u Aurodomusu radim 5 godina, od toga zadnje 3 na mjestu unapređivača djelatnosti. Kada sam počela s radom u Aurodomusu, počela sam raditi kao prodavač, odnosno otkup zlata, otkup srebra, prodaja investicijskog zlata i djelatnost mjenjačnice. Moje radno mjesto kao unapređivača djelatnosti obuhvaća pomoć tehničke prirode vezano uz sam program izrade računa djelatnicima, bilo kakva vrsta pomoći u tom smislu, a što se tiče rada u poslovnici, tu i dalje obavljamo otkup zlata i srebra, prodaju investicijskog zlata kao sada i otkup investicijskog zlata, te djelatnost zajmova i naravno mjenjačnica. Omiljeni zadaci su mi izrada Excel tablica, PowerPoint prezentacije, od djelatnosti mi je omiljena djelatnost zaloga. Mrske baš i nemam, eventualno možda djelatnost mjenjačnice jer je najmonotonija, pa je možda u tom smislu jedino. Ali sad baš nešto konkretno da mi je mrsko i nije toliko. Pa definitivno ljudima prvo na pamet pada zlato i sama cijena zlata koja već godinama raste. Pa često su me počeli privatno pitati da li je to pametno, pa sam im rekla da je bilo pametno i unazad 10 godina. Ulaganje je u zlato uvijek pametna opcija. U Aurodomus Team pridružite se ako volite timski rad, ako volite da imate podršku u svakom smislu unutar firme u kojoj radite, a naravno i stimulativna primanja nisu na odmet. Dođite raditi u Aurodomus Team jer ja i sama da se mogu vratiti 5 godina unazad, opet bi se zaposlila u Aurodomusu.